Nova Gradiška danas je pokazala što misli o spajanju bolnice. Prosvjedni skup okupio je mnoge revoltirane takvom odlukom vlade i ministra zdravlja. Mi Novogradišćani smo jako ogorčeni na potez vlade zato što je to mali grad koji se jednostavno sistematski uništava. Mi ovdje više nemamo ništa, jel da, ostala nam je tako neke institucije, između ostalih to je i bolnica koja je značila život ovom gradu. Odlazak akademske obrazovanih građana i tako, gasi se ovaj grad. Ja sam i do sad morao ići u druge bolnice, ali kad mi pozli i kad me dovezu, voze me tu u Gradišku. A kako će biti u Brod da me voze? Jer oni što pričaju da će ostati, ostat će ona. Samo uvijek se vuče tamo gdje je veće, gdje je jače. Na kraju šta bude s onime? Na kraju zatvore ostane zidovi. Zidovi ne vrede ništa bez ljudi. Prosvjed je organizirala Novogradiška koordinacija braniteljskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Normalno, radi se dostojanstvo, jer mi se osjećamo poniženi, pogaženi od ljudi iz vrha koji nisu ovdje bili u Domovinskom ratu, koji nisu stvarali Republiku Hrvatsku. Mi smo ti koji smo prvi stali obran suvereniteta Republike Hrvatske. I to je hvala za sve što smo dali u stvaranju Republike Hrvatske. Ukinuti našu bolnicu, ukinuti bolnicu u Pakracu, mislim da je to sramota i poniženje za ovaj kraj. Izgubite i ovaj dio da bolnica da nam ode. Mislim, ljudi nemaju novaca za doći skoro do Nove Gradiške na liječenje. A kamo Slavonskog Broda je. Gradska vlast je također ogorčena jer ovo je još jedna u nizu institucija koja odlazi iz Nove Gradiške. Ne radi se tamo to uopće o bolnici. Bolnica je akademski temelj ovoga grada. U bolnicu su vezani mnogi obrti, mali poduzetnici, dobavljači. Želimo zadržati mlade, obrazovane ljude u malim sredinama, a činimo sasvim suprotno. Mislim da je ključ reforme i zdravstva i pravosuđa u Zagrebu, a ne u malim gradovima kao što je grad Nova Gradiška. Reforma zdravstvenog sustava. Nova Gradiška tome doprinosi tom gubitku 0,3%. Zar je to vrijedno uništavanja ovoga maloga grada? Podršku susjedima došao je dati i gradonačelnik Novske. Ovo je strašno da se ono što smo stekli krvavo u ratu sada uništa u miru. Citirat ću gospodina Bušića koji je rekao: pašće će zida u Berlinu, potuče se Srbi i Hrvati, ali sačuvaj ti Bože nas od nas. Župan Marušić podsjeća da je županijska skupština bila primorana iz odluke o davanju bolnica u sanaciju i izbaciti odredbe kojima se onemogućava upravo ukidanje odjela, otpuštanje radnika. Tada nas je ministar Ostojić uvjeravao da neće se to dogoditi što se upravo sada događa. Znači, dokazao je da je on jedan političar koji nije vjerodostojan, čije riječi ne znače puno. Ja ga naravno poštujem kao ministra Vlade Republike Hrvatske, jer poštujem sustav, međutim kao političar sve svoje sada rekao. Da se tu ne radi o sanaciji, pribojavaju se i sami liječnici. Realno govoreći, neke uštede se tu ne mogu očekivati, gotovo nikakve. Ali da će biti sigurno jedan pad u kvaliteti zdravstvene zaštite, dostupnosti zdravstvene zaštite svakako. Tako da, mi smo, kolege su zaista ogorčene ovim stanjem koje i mi ne vidimo zaista nikakav potencijalni napredak. U biti, otvoreno govoreći, ovo je samo jedan korak prema gašenju bolnice. Na to upozoravaju i sindikati koji su na jednom od svojih okupljanja u Opatiji dobili potvrdu kroz službene podatke iz HZZO-a. Zdravstvo je ponovo napravilo 1,100 milijuna kuna, 162 milijuna kuna minusa za prvih 9 mjeseci ove godine. Tako da, znači, ovo što sad slijedi u Novoj Gradiški nakon neuspjeha sanacijskih upravitelja na cijelom teritoriju Republike Hrvatske je samo jedan potez nagli, sumanuti, da bi ministar prikazao da i dalje nešto radi. Iza ovih ljudi koji su danas podigli glas protiv sustava stoji 5000 prikupljenih potpisa, stoji koordinacija braniteljskih udruga koje ističu: borit ćemo se svim legalnim metodama protiv ovakvih odluka. Čelnici grada i županije na tu će temu ovih dana i kod ministra, no bez previše očekivanja.